Može. Nalazimo se na mjestu teške prometne nesreće ovdje na nadvožnjaku nad autocestom A3 na izlazu Okučani, gdje se dogodila prometna nesreća, kako smo rekli, poslije podnevnim satima, u kojima su smrtno stradale tri osobe. Kako nesrećno doznajemo, riječ je o dvije muške i jednoj ženskoj osobi. Očevid provodi županijsko državno odvjetništvo u Slavonskom Brodu, a s njima su dakako i djelatnici postaje prometne policije Slavonski Brod, njihov načelnik Frani Galić je s nama. Gospodine Galić, evo, možete nam detaljnije reći malo o tome kako se dogodila ova prometna nesreća? Pa ne puno detaljnije od toga što ste već rekli. Znači, u 15 sati, 18 minuta dobili smo dojavu da je došlo do prometne nesreće na čvoru Okučani, koji smo sada. Izlazom su utvrdili da je došlo do udara osobnog automobila srpskih nacionalnih oznaka u teretni automobil hrvatskih nacionalnih oznaka. U prometnoj nesreći su smrtno stradale tri osobe, očevidno provodi zamjenik općinskog državnog. To je sve što vam toliko možete reći, da. Zapravo? Znači, nakon završetka svih ovih radnji, vidite sami da je to sve u tijeku, moćemo reći od tajne riječi o svemu što stoji. Promet je posebno reguliran. U ovom dijelu je promet zapravo što je sami. Imali informacije o tome, je li riječ o članovima iste obitelji ili se zove? Ne možemo. To moramo to, za sigurno ćemo tvrditi, to ćemo sigurno reći odvjetništvo. Ozlijeđenih u prometnoj nesreći, je li bilo osim osim? Za sad, koliko znamo, ne. Nitko osim ne potrebuje. Hvala lijepa na informacijama. Evo, poštovani gledatelji, čuli ste Frani Galića, načelnika postaje prometne policije Slavonski Brod, koji evo tu pomaže u očevidu koji je još uvijek u tijeku, pa ćemo sigurno više informacija imati tijekom sutrašnjeg dana o detaljima ove teške prometne nesreće koja se dogodila na nadvožnjaku autoceste A3 kod Okučani.